Želja im se pokazati u ponešto drugčijem svjetlu i mislimo da su u tomu uspjeli nakon što smo u našoj redakciji odgledali upravo dovršeni prvi glazbeni video spot novoosnovanog redovničkog band Aida s redovničkom himnom Hvala redovnika. Zaključit ćemo današnju emisiju, no prije toga porazgovarati s mojom kolegicom Tanjom Baran, urednicom u religijskom programu Hrvatskog radija, koja nam je u goste dovela i fra Antu Gavrića, izvršnog producenta projekta, provincijala Hrvatske Dominikanske provincije, te sestru Antonelu Pavičić, karmeličanku Božanskog srca Isusova. Lijep pozdrav, dobro nam došli. Hvala lijepa. Evo, Tanja, ti si i urednica ovog multimedijalnog projekta. Kako se rodila ideja? Koji su sve segmenti? Već neko vrijeme znamo da Papa Franjo 30. studenoga na prvu nedjelju Došaša otvara godinu posvećenog života za cijeli svijet. I onda sam ja profesionalno za Hrvatski radio tijekom rujna pratila redovničke dane, a to je godišnje okupljanje hrvatskih redovnika i redovnica, a njih u Hrvatskoj nema malo. U Hrvatskoj baš nema neke krize redovničkih zvanja kao što je to u svijetu, ima ih oko 4.500. I onda smo nekako, evo, ja sam razgovarala s njima i došli smo do toga da bi vrijedilo za tu godinu malo posvijestiti hrvatskom društvu što redovnici i redovnice u hrvatskom društvu rade, što čine, da zapravo daju jako veliki doprinos, o čemu ćemo evo čuti od naših redovnika. I razmišljali smo kako bi to bilo. I onda smo nekako, evo, iskustveno došli do toga da svi vole glazbu, da redovnici i redovnice u Hrvatskoj nemaju svoju himnu, da bi vrijedilo napraviti redovničku himnu, a naravno, budući da su svi redovnici i redovnice jako raspjevini, da mnogi imaju sluha i da su glazbeno obrazovani, došli smo do toga da bi se snimila himna kroz redovnički band Aid. Patre Gavriću, ja pretpostavljam da znači zapravo nije bilo teško motivirati redovnike i redovnice. Vjerojatno su se i sami javljali i željeli sudjelovati u svemu tome. Ali baš tako bilo u početku. Malo smo se bojali u početku, nakon prve audicije, mali odziv je bio, ali onda smo iskoristili plenarnu skupštinu viših redovničkih poglavara i poglavarica. Prikazali smo projekt, važnost tog projekta i kad su nas provincijali i provincijalke podržali, onda je druga audicija bila izvrsna. Nas je iznenadila. Da je bila treća, bilo bi možda i 200 sudionika. Ovako je bilo 102 sudionika zbora koji dolaze iz cijele Hrvatske. Dakle, ne samo iz Zagreba, nego iz cijele Hrvatske i iz Bosne i Hercegovine. Mi smo pokušavali se prilagoditi svim sudionicima, jer neki su studenti, drugi rade po bolnicama, po vrtićima, školama. Organizirali smo audicije i probe u večernjim satima, tako da smo do kasno u večer isprobavali, pripremali se. Oni su dolazili, sutradan se vraćali na posao ili na fakultet, u škole i stvorilo se jedno veliko zajedništvo. Evo, upravo na našim malim ekranima i pratimo kako je to zapravo sve skupa izgledalo i te probe i pripreme za snimanje spota. Sestra Antonela, što za vas znači sudjelovanje u ovom projektu? Kakvu on poruku zapravo želi prenijeti javnosti? Dakle, kao što je Pater rekao, znači 102 čovjeka su bila tamo i nisu se svi znali međusobno. I to zajedništvo koje se stvorilo u roku dvije probe i snimanja, radost koja je zarazna, biti dio svega toga, to možete zamisliti, neprocjenjivo je i mene kao pripravnicu je to jednostavno oduševilo još više za ovaj poziv na koji sam se odazvala. Stvorila su se i neka nova prijateljstva, pretpostavljam, razmjenjivali ste iskustva. Ma, možda je percepcija javnosti pogrešna. Mnogi misle, vi me ispravite ako griješim, mnogi misle da se redovnici i redovnice onako zatvore iza samostanskih zidina, ujutro se probude i onda isključivo mole od jutra pa do sutra. Je li to tako? Što se sve događa u vašem životu? Po Bogu hvala što redovnici mole, jer to je prva zadaća. Jasno. Ali evo, mi koji imamo i molitvu i apostolat, jako puno smo bliski ljudima i izlazimo. Evo, konkretno moja zajednica Karmel Božanskog srca Isusova drži vrtić, dom za starije nemoćne i dom za nezbrinutu djecu. Dakle, apostolat je ogroman i to je jedan vrlo aktivan život. I hoćemo pokazati ljudima da smo blizu. I posla na vrh glave u svakom slučaju. Ali neka ima i molitve. Odlično. Tanja, ovdje posao nestaje. Želite krenuti dalje izvan Hrvatske. Možda za početak da ti nešto kažeš, pa će Pater zaključiti. Može. Eto, mi smo zapravo, kako smo napravili ovo nešto što je multimedijalno, a dakle to nije samo pjesma, odnosno himna, Hvala redovnika i video spot, nego je tu i matrica, to je za karaoke show po samostanima, znate. A onda tu imamo i audio reportažu o tome kako se stvari
stvaralo sve skupa, pa video reportažu, pa fotogalerije, pa note. To smo zapravo razmišljali o tome da bi ne bi bilo u redu da to samo ostane za naše hrvatsko društvo, za naše građane, za naše vjernike, nego da idemo i dalje. Plan je kroz godinu posvećenog života posjetiti Svetog Oca u Vatikan, pokazati mu sve to što smo napravili, ali je i želja da bismo osnovali, budući da su jedino hrvatski redovnici u svijetu ovo sada napravili, da bi se napravio i međunarodni redovnički band Aid, koji bi došao ovu pjesmu prepjevanu na engleski otpjevati i video spot bi naravno snimali u Hrvatskoj, jer je želja da se ipak malo izreklamiramo u svijetu. Patre, to je fantastično. Želim vam puno stvarno uspjeha u tom projektu i nadam se da ćete uspjeti motivirati i redovnike i redovnice iz cijelog svijeta. Pa evo, uspjeli smo s ovim projektom i nadam se da ćete nas vi pratiti dalje i hvala vam što nas pratite. I eto, ako krenemo u Rim, onda vas zovemo. Idete s nama. Ja mislim da neće biti problema. Rado ću se odazvati. Sestra Antonela, još jedno pitanje za vas na kraju. Jeste li ikad poželili što ste postala redovnica? Nisam imala vremena. Postavljam glupo pitanje, vidim po vašem osmijehu da zapravo ste prezadovoljna jedna mlada osoba. Zanima me, što biste poručili onima koje privlači redovništvo, ali se možda još dvoje u sebi? Dakle, važan je samo onaj korak prvi, a to je ja hoću i idem za Krista bilo gdje. I treba se samo usuditi i ne žaliti za vremenom, jer ja sam s 18 godina, znači ušla, sad mi je 19 i nijedan trenutak nisam posumnjala jesam li na pravom mjestu. A da se to javi, to je normalno, ali nijedno vrijeme nije izgubljeno koje je danas za Boga i za bližnje. Tako da... Želim vam puno uspjeha u daljem životu. Jako mi je drago što ste bili moji današnji gosti. Sad je vrijeme da i zaključimo emisiju s premijerom video spota. Hvala redovnika. Hvala još jednom. Hvala. Vama, štovani gledatelji, hvala na pozornosti. Sutra će ovdje na ovom mjestu biti Marta Šimić-Mrzlečki.